Nakon višemjesečnih borbi između Talibana i afganistanske vojske i velikom ofanzivom kojom su Talibani zauzeli veći dio države, centralna vlast u Kabulu potpisala je kapitulaciju i mirno predala vlast predstavnicima Talibana, a predsjednik Ashraf Ghani napustio je državu. Samo nekoliko sati ranije Talibani su preuzeli kontrolu nad ključnim istočnim gradom Jalalabadom i glavnim putevima koji povezuju zemlju s Pakistanom. Lider Talibana u Dohi, koje je mjesto dugogodišnjih mirovnih pregovora između afganistanske vlade i grupe, rekao je da je borcima naređeno da se uzdrže od nasilja i ponude siguran prolaz onima koji žele napustiti Kabul. Talibani su međuvremeno objavili da su naredili svojim snagama da ne prelaze vrata Kabula i nasilno zauzimaju grad. Oko 3000 ljudi još uvijek dolazi ovamo i dobivaju privremena pisma o amnestiji. Onima koji su iz drugih provincija bit će dostavljeno trodnevno pismo o privremenoj amnestiji kako bi mogli doći u svoje matične pokrajine gdje trebaju dobiti još jedan dugoročni rok pisma amnestije od naših dužnosnika. Talibani su objavili još jedno saopćenje pokušavajući uvjeriti banke, trgovce i druge poduzetnika da njihova imovina, novac i institucije neće biti ometene od te naoružane grupe. Nije jasno hoće li vlada predsjednika Ashrafa Ghanija krenuti u kontraofanzivu ili kapitulirati. Predsjednik se nije oglašavao nakon kratkog snimljenog obraćanja naciji u subotu poslijepodne. Bio sam pripadnik afganistanskih snaga u Zafarskom korpusu, tada sam bio okružen talibanima i sada sam došao ovamo po pismo amnestije za odlazak iz grada, sve dok ne nađem mjesto u kojem mogu ostati i imati sigurnu budućnost. Američki predsjednik Joe Biden izjavio je da je delegacija SAD-a na pregovorima u Dohi poručila pobunjenicima da će na svaku akciju u kojoj se riskiraju životi američkog osoblja uslijediti brz i jak odgovor. U međuvremenu je Kanada odlučila da će primiti više od 20.000 Afganistanaca koji su u opasnosti. Poslala je vojni avion u Kabul, kojim će preostali italijanski građani koji su još u Afganistanu biti vraćeni kući. U Italiju je već stiglo 228 Afganistanaca s porodicama koji su radili kao pomoćno osoblje ili prevodioci za potrebe italijanske misije. Najmanje 5 državljana Bosne i Hercegovine, uglavnom sa područja Tuzlanskog kantona, trenutno se nalazi u Afganistanu. Oni su radili za jednu britansku firmu koja je opsluživala zapadne vojne baze. Smješteni su u hotel pored civilnog aerodroma u Kabulu i čekaju evakuaciju, potvrdio je za ovo kanal ambasador Bosne i Hercegovine u Pakistanu Sakib Forić. Inače, Ministarstvo vanjskih poslova BiH pozvalo je u subotu sve BiH državljane kojima je potrebna pomoć prilikom evakuacije da se jave na brojeve telefona ambasade Bosne i Hercegovine u Pakistanu.